Stjepan, može? Može. Ništa, prvo da vas pozdravim. A što se tiče utakmice, igramo sa Hrvatom državi, što su pokazali da zaslužuju da budu prvi 10 puta s pobjedu, posljednje 11 utakmica, kao što je šef rekao. Što se tiče nas, igramo u dobroj atmosferi. Kogod da izađe sad na teren, sigurno da će dati svoj maksimum i želimo da se pobjedom oprostimo od publike i da završimo ovu sezonu sa pobjedom. Imate pitanja? Pitanje možda za Jasmine. Jasmine, čitavu sezonu igraš jako dobro i kao nagrada došao je poziv za mladu reprezentaciju BiH. Pa, zahvalan sam i svojim saigračima i šefovima što igram dobro. A što se tiče poziva, presretan sam. Od malih nogu sam igram sa reprezentaciju, kojom se sad ostvarilo. Pokušat će opet povjerenje i to je to. Hvala lijepo. Imate li još pitanja, ako ne imate?